Kako uzeti abdest tokom posta? E, ispiranje usta i nosa. Da li se može izostaviti? E, govorili smo više puta i možda ćemo noćas još imati jedno pitanje na tu temu. E, ispiranje usta i nosa, Allah najbolje zna po odabranom mišljenju, je sunnet, pohvalna stvar. Ali ne treba čovjek da potpadne pod se šetanove i njegovo došaptavanje. Rekli smo čovjek kada abdesti, ne treba samo pretjerivati u ušmrkivanju vode u nos, ali normalno da ispere usta, ispere nos i da se ne osvrči. Znači imate ljudi koji imaju vesvese, imaju došaptavanje šetanovo, pa ja sam ispljunuo vodu, ali da li mi je ostalo vode pa će se voda pomiješati sa pljuvačkom pa će to progutati. Čovjek treba da ispluni vodu i da se više ne osvrči na te stvari. Ako bi insan izostavio ispiranje usta i nosa, inšal njegov abdest je validan i njegov namaz je nakon toga validan. Ali nema potrebe da to izbjegavamo, zato što je onaj koji bolji od nas, Muhammed a.s. ispirao usta u toku posta i nije to izbjegavao. Jedino što je rekao, kada ispirite nos, nemojte pretjerivati u ispiranju nosa kada ste postači. Ali da je bilo propis da treba izostaviti ispiranje usta i nosa, Boži poslanik bi to pojasnio. Tako da, znači, ostavimo se ve svesa šeitanskih, došaptavanje u vezi ispiranja usta, će zaprati usta, ispuniti vodu, nemoguće da se voda zalijepi e, za zidove unutrašnjosti usta i da tako ostane. Voda izlazi, poslije toga čovjek ako proguta pljuvačku nije doveo svoj post u pitanje. <clears throat>